htio bih samo da prokomentiram i da ukažem zapravo na jučerašnju presudu, zadnju presudu Haškog suda, dvojici obavještajaca Jovici Stanišiću i Frenkiju Sinatroviću. U presudi koja je jučer objavljena, nažalost, niti je hrvatska politika to popratila, čujemo vrijeđanje na dan državnosti i premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića. Nisam čuo da se iko oglasio od njih dvojice ili cijele vlade ili potpredsjednika Medveda ili potpredsjednice vlade Anje Šiprage na presudu koja zapravo iz nje može Hrvatska crpiti ratnu odštetu za porušene gradove, za porušena sela, za opljačkana sela, za opljačkane gradove, za logoraše koji su proveli po srbijanskim logorima. Ta presuda se većinom u svom većem dijelu odnosi na Bosnu i Hercegovinu, ali jedan mali dio, i to samo za jednu osobu, za Mariju Senaši, koja je ubijena 1992. godine u Daljskoj planini i gdje je Haški sud utvrdio da su ova dvojica osuđenika, Jovica Stanišić i Frenki Sinatrović, odgovorni za to ubojstvo. Ne da su oni odgovorni za to ubojstvo. Vojni vrh JNA sa njihovim službama, sa KOS-om i sa službom državne bezbednosti je organizirao, planirao i izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku uz pomoć države Srbije i pobunjenih Srba u Hrvatskoj koje je predvodio SDS. Prema tome, da se tako prođe ispod radara, da nitko ne kaže što će Hrvatska sad napraviti, hoće li tražiti ratnu odštetu, zato nema zanimanja. Nažalost, nema zanimanja ni za suđenje koje se trenutno odvija u Osijeku za potpukovnika KOS-a koji sjedi u osječkom zatvoru, Vojislava Medića, koji je bio čuvar u logoru u Stajićevu u Sremskoj Mitrovici. Ne možete mi reći i niko me ne može ubijediti da se ne može, da je to kasno, da je previše vremena prošlo. Evo vidimo po ovome što se događa u Osijeku da se itekako može i da nije prošlo previše vremena, da krivci mogu odgovarati i 2023. godine. Ovim putem pozivam i Ministarstvo branitelja, potpredsjednika Tomu Medveda, a i gospodina Plenkovića, da iskoriste sve pravne mogućnosti da se natjera Srbiju da plati ratnu odštetu. Da plati ratnu odštetu za 500 000 Hrvata koji su bili istjerani iz svojih domova, protiv kojih se izvršila agresija, a posebno za logoraše koji su bili po srbijanskim logorima, koja je njihova tajna služba organizirala, vodila, upravljala. Samo da bi vam, evo, posvjedočio što znači riječ logor, jer svi smo mi to navikli, tamo su bili neki logori. Sam sam proveo 9 mjeseci, 272 dana u srbijanskim logorima na teritoriju Srbije. Biti u logoru ste broj, niste čovjek sa imenom i prezimenom. Danas, da vi napravite bilo što, ja da napravim bilo što, postoji sud, dobit ću odgovarajuću kaznu za svoje nedjelo. Ali znam koliko ću dobiti kaznu. Dobit ću, karikiram, 5 godina i znam koliko sam u zatvoru. U logoru ne znate, hoćete da očekati sutrašnji dan, jer ste samo broj. Nažalost, mnogi ljudi iz logora nisu ostali živi, ubijeni su u logorima i nisu dočekali da budu razmijenjeni. Sama ta neizvjesnost da ne znate kad ćete izaći van ili uopće hoćete li izaći van, ne moram vam govoriti što to znači za čovjeka, za branitelja ili za civila koji je sjedio u srbijanskim logorima. Sad tek vidim, a znao sam i vjerovao sam to i prije, kad sam osnovao centar doktora Ivana Šretera s tom nakanom da sudskim putem preko DORH-a, preko hrvatskih sudova istjeram pravdu
Evo sad ću vam, pošto je se dogodilo ovo sa ovom dvojicom da su presuđeni, pravomoćno da su presuđeni, do sada je centar 5 kaznenih prijava odnio u DORH. Ja sam ih osobno odnio, osobno u ruke gospođi Šipek. I rekao sam, očekujem partnerski odnos da djeluju po tome, da po kaznenim prijavama koje su napisali najbolji odvjetnici u Republici Hrvatskoj, kaznenjaci, da djeluju po tim prijavama, a ne da ostanu u ladicama. Jer to im neću dopustiti. Imaće razumno rok da djeluju, ako ne budu djelovali, imaju i drugi načini. Doću pred vas novinare, pa ću vam pokazati sve jednu kaznenu prijavu sa imenima, prezimenima i sa ljudima koji su dostupni Hrvatskoj državi. Do kraja godine bit ćete pozvani, kad bude se nosila glavna optužnica u DORH, gospođi Šipek opet u ruke, pozvat ću vas u Gajevu ulicu, doći ću sa odvjetnikom koji je radio tu optužnicu i pokazat ću i medijima, jer za to nema tajne. Ove optužnice koje sam odnio njoj u ruke neću javno da komuniciram, jer se tu radi o pojedinačnim imenima i prezimenima ljudi koji su počinili ratni zločin u Hrvatskoj. Evo, ako imate pitanja što se tiče ove teme ili bilo čeg drugog, slobodno možete pitati. Komentiram to tako da vidim da je cijela javnost, cijela politika, svi mediji da su zainteresirani za to. Meni je drago, ako su oslobođeni ljudi nisu krivi, meni je drago da su izašli na slobodu. Jer ja znam što znači biti lišen slobode. Ali ne mogu ne reagirati i na hrvatsku politiku, ali i na hrvatske medije. Da se ne prati tako slučajevi ratnih zločina i slučajevi koji se potrežu iz Domovinskog rata, da je to postala i za hrvatske medije ne tema, da se o tome ne izvještava. Rekao sam, znam pouzdano sa Osječkog suda da je zatražila samo jedna lokalna televizija da prati suđenje Vojislavu Mediću. Niko drugi nije zatražio uopće da vidite svjedočenje mojih prijatelja logoraša, što su prolazili kroz logore, a čovjek je tu. Znači, nema niti medijske pažnje za takvu stvar. A ovdje su svi komentirali, svi su presuđivali unaprijed, od političara, od bilo koga. Od mene nikad niste čuli riječ što se toga tiče. Meni su uvijek na prvom mjestu najnezaštićenije osobe, a to su djeca. I na prvom mjestu su bit što je s tom djecom, što će biti sad s tom djecom, to me zanimalo. A ovo je na sudu da presudi jel su krivi ili su nevini. Vidim sam sada da su objavili da su nevini. Što se mene tiče, za mene je taj slučaj završen. Nemam razloga po tom slučaju čeprkat i skupljati političke bodove. Ali ovi slučajevi ratnih zločina, slučajevi gdje je 15.800 ljudi umrlo za ovu državu, da bude tako izignorirano i od političara, od vlasti, ali nažalost, složit ćete se sa mnom, i od medija, jer jučer na presudi u Hagu je bila samo N1 televizija iz Bosne i Hercegovine. Nitko od hrvatskih medija, i Jutarnji list, nitko od hrvatskih medija, a to je zadnja presuda koja se dogoditi u Haškom sudu. Nitko nije to iskomentirao. A vidimo i po ovome da je jedna gospođa, Marija Sanaši, jedina osoba zbog koje je zapravo Haški sud i donio presudu za Hrvatsku. Što je radila hrvatska diplomacija? Što su radili pravnici u Hrvatskoj koji bi trebala angažirati vlada i da su stavili, pa ubijeno je 262 ranjenika, ubijeno je 2700 ljudi samo u Vukovaru, ubijeno je ljudi u Škabrnji, ubijeni su ljudi u Glini, logor u Bučju, u Staroj Gradiški. Da su ta dva najviša oficira bezbednosti osuđena samo za jednu osobu. To samo vidite koji je nemar države i da nisu ništa poduzeli da bi
da bi bili osuđeni i ostali zločini. Ali Bogu hvala, na osnovu te presude, ako Hrvatska država ima hrvatsku vlast, ona može crpiti iz te presude ratnu odštetu i za porušene gradove, sela, a i za logoraše koji su bili. Ali bojim se na ovo prepucavanje što sam spomenuo, kad mi ne možemo imati konsenzus oko Dana državnosti, ali bojim se kad slušam te njihove uvrede s jedne i s druge strane, bojim se da je to sve istina i da njih to uopće ne zanima. A onda se samo pitam za koga su moji prijatelji koji su poginuli, za koga su dali svoje mlade živote sa 20 godina, sa 18 godina, za koga su poginuli, za takve bešćutne ljude kojih uopće ih ne zanima njihova smrt. I to se vidi po svemu, gdje god pipnete što se toga tiče, naiđete na zid, na beton ili totalnu nezainteresiranost države da to procesuira. Mene zanima zašto danas nije došao Milorad Pupovac ili bilo ko iz SDSS-a pa se ispričao bar. Rekao, točno je, jer njih dvojica su optuženi za udruženi zločinački pothvat. Udruženi zločinački pothvat Republike Srbije, vrha JNA i pobunjenih ljudi u Hrvatskoj, to je SDS u onome slučaju, ali ti ljudi iz SDS-a su danas članovi SDSS-a u lokalnim županijskim skupštinama, u gradskim skupštinama, puno tih ljudi koji su bili pobunjenici, da ne govorim, uvijek ga spomenem, ratni gradonačelnik Vukovara, Vojislav Stanimirović, uživa u ovoj Hrvatskoj državi sa 2200 eura mirovine, a samo se zapitajte vi i svi ostali ljudi koji će ovo čuti, za koliko oni plaću rade, naši policajci za 800 eura, naši vojnici za 800 eura, naše medicinske sestre za 800 eura, rade krvavo svoj posao po 12 sati, a jedan okupacijski gradonačelnik Vukovara ima mirovinu 2200 eura koji je podigao oružjem se na ovu državu Hrvatsku. I recite mi čija je onda ovo država i kom je ova država mater, a kom je maćeha?